9 udruga iz Koprivničko-križevačke županije, čija je djelatnost vezana uz područje zdravstva, idućih će 5 godina za svoj rad koristiti prostore u Županijskom zavodu za javno zdravstvo. Cijena najma je simbolična 1 kuna za četvorni metar prostora. Predstavnici udruga ugovor su potpisali s ravnateljicom zavoda Draženkom Vadla, koja je tom prigodom izrazila zadovoljstvo nastavkom suradnje. Pošto su ove udruge manje više, njih 8 udruga je bilo u ovim našim prostorima već 10 godina. Znači njihov rad i nastavak i djelovanje u prostorima Zavoda za javno zdravstvo se i dalje nastavlja. Ovim ugovorom ćemo potpisati njihovo boravak u našem zavodu na sljedećih 5 godina. Želim im vrlo uspješan rad kao što je bilo i do sada, mada su ove zadnje 2 godine, doduše zbog korone, ometale rad udruga i ometale rad svih nas, ali nadam se da ipak dolazi bolje vrijeme i da ćemo svi zajedno, zajedničkim snagama, raditi na dobrobit svih naših građana i na poboljšanju zdravlja i kvalitete zdravstvene zaštite u našoj županiji. Prostore u zgradi smještenoj u krugu Koprivničke bolnice koristit će članovi Županijske lige protiv raka, Udruge invalida rada grada Koprivnice, Udruge volontera Rad na dar, Invalidskog društva Ilko Koprivnica, Udruge žena s bolestima Dojke Nada, Kluba liječenih alkoholičara Centar Koprivnica, Udruge volontera hospicijske i palijativne skrbi Dignitate, Županijske zajednice klubova liječenih alkoholičara te Udruge srčanih bolesnika Srce. Rad udruga u ovim okolnostima koji vladaju kod nas u Republici Hrvatskoj je doista izazovan. Dakle, udruge se kao takve susreću sa niz izazova od organizacijskih, materijalno-financijskih i naravno da mi u tom dijelu ne posustajemo, borimo se i eto kročimo kroz tu i šumu propisa koji nas u nekom dijelu ograničavaju. Naravno da je upravo ova sada situacija vrlo važna i tu doista izražavam veliku zahvalnost prije svega Zavodu za javno zdravstvo i našoj ravnateljici doktorici Vadla i naravno županiji koja ima sluha za naš rad i doista pomaže u svim segmentima gdje god smo se kao takovi obratili. Kako je Koprivničko-križevačka županija osnivač zavoda i zajedničkim su snagama prije nekoliko godina obnovili ovaj danas reprezentativni prostor, potpisivanju ugovora nazočio je i župan Darko Koren sa zamjenikom Ratimirom Ljubićem i pročelnicom nadležnog upravnog odjela Majom Blažek. Tako da vam se svi skupa zaista moramo zahvaliti evo, na to što ulažete sebe, svoje vrijeme, trud, angažman, obitelj i sve ono što je zapravo preduvjet da bi uspješno djelovala svaka od ovih udruga. Oni koji su članovi ili koji su korisnici vaših usluga sigurno to najbolje mogu cijeniti i ja sam uvjeren da je ovaj današnji događaj ponovo jedan zamah u vašem radu i da ćete evo i nastaviti i biti još aktivniji, angažiraniji, bolji nego što to bilo do sada. Župan Koren ovom je prigodom uputio i čestitke ravnateljici Vadla na 5 godina uspješnog rada na čelu zavoda koji je dao najveći obol borbi protiv pandemije.